sam malo bliže još. Možemo? Koliko je plodan bio ovaj sastanak i je li to bilo samo ispitivanje terena? Pa teško je reći koliko je plodan sastanak, kada je bilo ispitivanje terena, puko ispitivanje terena baš i nije. Znači, na ovakve sastanke se ne dolazi nepripremljen, odnosno dolazi se jako pripremljen, a sve ono što se moglo čuti i o čemu se razgovaralo je bilo s jedne i s druge strane akceptirano na jednom visokom nivou sa svim onim potrebnim elementima kako bi ovaj sastanak, odnosno suradnja, se nastavila dalje. Ovdje smo imali priliku čuti od predstavnika lokalne samouprave sve potrebe koje lokalna samouprava ima u svojim razvojnim pričama. Ono što vlada Herceg-Bosanske županije bi trebala napraviti sa svoje strane kad je u pitanju zakonodavstvo, odnosno određena zakonska rješenja, kako bi se iste stvari mogle nastaviti. Govoreno je o mogućnosti nastavka suradnje kroz projekte u kojima bi sudjelovale tri vlade, vlada Republike Hrvatske, vlada država Izraela, vlada Herceg-Bosanske županije, ali isto tako se otvorila mogućnost i javnog privatnog partnerstva, odnosno suradnje vlada sa privatnim poduzetnicima, a jednako tako i privatnih poduzetnika, odnosno investicija od strane poduzetništva Republike, odnosno Hrvatske i države Izraela na prostor Herceg-Bosanske županije, povezivanja s našim gospodarstvenicima. Koliko ćemo u tome biti uspješni, to ćemo vidjeti. Ovo je prvi sastanak i siguran sam da će nastavak biti i u nekom doglednom vremenu sa svim onim elementima o kojima smo danas razgovarali. Njegova ekscelencija, gospodin veleposlanik, je uzeo i saslušao sve predstavnike lokalnih samouprava. U izjavi koju je upravo dao vidjeli ste da je razumio koji su problemi. Naravno da povratne informacije očekujemo uskoro preko našeg zajedničkog posrednika, to je Ministarstvo vanjskih poslova, odnosno Vlada Republike Hrvatske. U kom pravcu bi se mogla ostvariti najbrže suradnja, u kojoj oblasti? Ovakvi sastanci ne definiraju brzinu vremena. Ja znam da novinari su često znatiželjni i uvijek je brzina nešto što vas zanima. Ovakvi sastanci nisu definirali brzinu i ne možemo mi reći da ćemo u području poljoprivrede završiti određenu priču za mjesec dana. To bi bilo s naše strane neozbiljno. Znači, informacije, a onda nove tehnologije, nova rješenja, sve ono što je moguće primijeniti od njihovih iskustava koje imaju u Izraelu na području Herceg-Bosanske županije, ne može biti tako brzo kako neki očekuju, ali je važno započeti priču. U toj priči, u onoj najavi za današnji sastanak, bi i melioracija. Je li bilo o tome riječi? Naravno da je bilo riječi o melioraciji, ali isto tako bilo riječi o navodnjavanju. Međutim, problem je drugačijeg pristupa rješenja zbog činjenice geografske dužine, širine i pozicije Izraela i geografske dužine, širine i pozicije Herceg-Bosanske županije. Tako da gospodin veleposlanik nema rješenja u rukavu koja može izbaciti, nego sa svim prirodnim okruženjem koje mi imamo u Herceg-Bosanskoj županiji treba upoznati, znači, ljude koji se bave melioracijom i navodnjavanjem u Izraelu i onda vidjeti što je tu primjenjivo kod nas na terenu kad je u pitanju naš prostor. Današnji sastanak početak je jedne dobre suradnje? U svakom slučaju današnji sastanak je početak jedne dobre suradnje, razmjena iskustava i ja se toplo nadam mogućnost povezivanja privatnih investicija i dolazak privatnih investitora od strane Izraela na naša područja.